Hrvatska se nalazi u krugu snažnih europskih destinacija zdravstvenog turizma, uključujući tradicionalno prestižne Švicarsku, Njemačku i Austriju, te nove zvijezde na ovom polju poput Mađarske, Poljske, Češke i Turske. Gosti na inozemnom tržištu najviše traže estetsku kirurgiju, dentalnu uslugu te rehabilitaciju, ali i umjetnu oplodnju. Najtraženija usluga na Kvarneru definitivno je ona dentalna. Primorje Kvarner je apsolutni broj jedan u Hrvatskoj što se tiče dentalnog turizma. Poliklinike koje su unutar klastera su one najjače klinike u našoj regiji. Klinike u Primorsko-goranskoj županiji godišnje imaju preko 80.000 pacijenata koji dolaze upravo zbog dentalne usluge. U ovom trenutku 7% turista posjećuje Hrvatsku motivirano zdravstvenim razlozima, dok ih 7,6% dolazi radi sve popularnijeg wellnessa u kojem su najtraženije usluge masaže. Ovo ljeto imali smo više posla nego inače, kako smo mi zimska sezona, ljeti bi bilo malo manje, ali eto, ovo cijelo ljeto smo imali onako konstantan dobar odaziv ljudi koji su dolazili na tretmane, neovisno o tome što se saune manje koriste. Opatija je mjesto koje je izraslo na temeljima zdravstvenog turizma prije 170 godina, a talasoterapija ovu tradiciju njeguje već preko 60 godina. Do 2023. imamo ugovoreni odnos sa sveučilišnom bolnicom u Oslom, dakle Skandinavija koja je nekad ovdje bila, vratila se ponovo i reklo bi da pacijente koje vjerojatno vidite u stranom nekom govornom području, to su upravo ti iz Skandinavije. Osim u Hrvatskoj, ova je ustanova sve poznatija i diljem Europe. Talasoterapija je jako poznata, ima visok nivo kvalitete te profesionalnosti. Tu posebno pohvaljujem terapeute. Radimo li usporedbu norveških bolnica i talasoterapije? Po mojem iskustvu mogu reći da su standardi gotovo isti, stoga zaključujem da je ovdje usluga vrhunska. A da zdravstveni turizam ima velik potencijal, govore i sljedeće brojke. Podatak koji je Hrvatska gospodarska komora dala prošle godine da je to cirka 300 milijuna eura godišnje uklopljeno, znači to je i turistički dio i zdravstveni dio, sve zajedno, a da je potencijal preko milijarde eura. Hrvatska turistička zajednica u posljednje dvije godine ciljano je ulagala upravo u promociju zdravstvenog turizma s ciljem daljnjeg širenja ponude i postizanja adekvatne razine standarda kvalitete, a to namjeravaju činiti i dalje.